Evo, sa zadovoljstvom pozdravljam nove stanare našeg tehnološkog parka, renomiranu tvrtku Infosti. Zapravo nije dovoljno reći renomirana, prvi hrvatski unicorn jednorog, dakle kapitalizacijom su prešli iznos milijarde eura i zaista nam je drago da su otvorili ured ovdje. Ured će većinom, koliko smo saznali, imati naše domaće zaposlenike. Bilo je već i puno Varaždinaca i ljudi iz ovog kraja koji su radili u Infobipu, putovali u Zagreb ili na druge destinacije, sad će to moći raditi odavde. Vjerujem da s obzirom na veliku perspektivu i našeg sveučilišta Sjever i FOI-a, dakle, mi imamo preko 7000 studenata u Varaždinu, imamo studente koji studiraju i informatiku i srodne IT-u nekakve studije, tako da vrlo vjerojatno će uspjeti regrutirati kvalitetne kadrove, s obzirom da tvrtka Infobip ima vrlo visoke zahtjeve, da možda i prošire ovaj ured. Želim im, evo, svu sreću u daljem poslu, s obzirom da su oni, uzmimo, ja mislim da su svjetski lider u application to person servisima, ja vjerujem da će i ovaj varaždinski ured im pružiti da i dalje zadrže tu poziciju u svjetskim razmjerima. Evo, čisto da napomenem, nama je ovo sedmi ured u Hrvatskoj, naravno, ureda imamo u 80 zemalja svijeta i poslovanje u preko 180 zemalja svijeta sa 3500 zaposlenika. Međutim, Hrvatska je baza. Tu smo iz razloga svih koji su naveli i gradonačelnik voditelj tehnološkog parka. Nadamo se, evo, da ovo je još jedan početak suradnje, mi smo tamo gdje možemo stvoriti novu vrijednost. Tu novu vrijednost radimo kroz razne utjecaje i kroz ideaciju i kroz zapošljavanje i kroz suradnju sa fakultetima. Odnedavno, evo, čak u Infobipu imamo i novi cjelokupni department koji se bavi researchom i istraživanjem i partnerstvom sa akademskim institucijama i industrijskim partnerima. To je jedan od razloga zbog kojeg smo i tu. Nadam se da će, evo, ovo je samo jedan simbol, mi smo već neko vrijeme tu i nadam se da ćemo i u budućnosti taj potencijal suradnje razviti još jednom širem smislu.